Cilj je projekta unaprijediti sustav palijativne skrbi na području naših 3 županija i to uključivanjem volontera i jačanjem organizacije civilnog društva. Naime, u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i na području naših 3 županija, sustav pružanja palijativne skrbi nije još dovoljno razvijen i on ne odgovara potrebama. Taj se sustav zapravo gradi u cijeloj našoj zemlji. Znamo da usvojena je nacionalna strategija razvoja palijativne skrbi za razdoblje do 2016. i po njoj radimo. Palijativna skrb je jedno od područja koje zahtijeva multidisciplinarni pristup i zajednički rad zdravstvenih i nezdravstvenih struka u cilju postizanja cjelovite skrbi za bolesnika suočenog sa neizlječivom bolešću, ali isto tako pomoć treba i njegova obitelj. Specifičnost naše udruge koja postoji od 2010. godine što su nju započeli profesionalci i još uvijek velik broj ljudi jesu profesionalci. Oni ne rade medicinske poslove, ne provode postupke, znači ništa od onog što oni rade na poslu, ali u velikoj mjeri mogu biti podrška, dati savjet, praktično pomoći oko brige za samog bolesnika, ali isto tako svojim osobnim ili profesionalnim kontaktom doprinose da skrb bude brža, cjelovitija, dostupnija, dok ostali članovi, mi zajedno imamo oko 50, mogu svaki u skladu sa svojom ili profesijom ili svojim osobnom vrlinom ili znanjem doprinijeti, tako da naša udruga djeluje sve na volonterima od same administracije, vođenja, financija, pa do toga da svaki čovjek doprinosi u svojoj okolini, poznaje susjeda, nauči bar 5 ljudi u svojoj obitelji što je palijativa, nazove i veli, sagleda potrebe, veli tom čovjeku je potrebno to i to, ode, sjedi uz tog svog susjeda, svog prijatelja. Mi smo projekat prepoznali kao jedan novi model alternativne izvan institucionalne skrbi na području grada Petrinje, čijom provedbom želimo biti jedna mala, čvrsta karika u sustavu palijativne skrbi. Senzibiliziranjem sugrađana, lokalne naše zajednice, institucija, educiranjem i uključivanjem volontera u projekt želimo dati na neki način i dati podršku rasterećenju sustava, dati podršku članovima obitelji, a ono što je najvažnije dati podršku osobi koja je u jednoj teškoj životnoj situaciji koja može trajati godinu, dve, par mjeseci, ali tih par mjeseci su život. Jel? I omogućiti mu da što duže ostane u svom vlastitom domu, jer dom je dom. Nedavno sam pročitala vašu izjavu na portalu: u Petrinji nitko ne smije ostati sam. Evo. I mislim da ćemo mi provedbom ovog projekta dati doprinos toj vašoj ideji ili motu, već kako ste ga nazvali. Ja koristim priliku da pozovem naše sugrađane da se uključe u ovaj projekat i na kraju sa jednom porukom: budi volonter, ali evo u ovom slučaju volonter u palijativnoj skrbi. I vama hvala u stvari što ste negdje prepoznali ljude koji su u najvećoj potrebi, a to su bolesnici. I ako je Isus ikome bio nekako na raspolaganju, to je pitanje ljudima koji trpe, ljudima koji su osamljeni, ljudima koji nalaze se u jednoj teškoj životnoj situaciji, a često puta osjećaju se nekako zaboravljeni. I baš probuditi kod ljudi tu svijest, što ste rekli malo prije, da nitko ne bude sam. I nekako u ovo vrijeme kad svi mislimo na sebe, nekako vrijeme razjedinjenosti. Prije svega ovdje vidim i nešto tako pozitivno, prekrasno, zajedništvo. Možemo puno toga učiniti. I onda ta iskustva međusobno da podijelimo, a u stvari da damo ljudima iskrenu jednu poruku. Tu smo potaknuti ljubavlju da vam olakšamo na vašem životnom putu, osobito pitanju vašega trpljenja, križa i muke. Ovaj projekat je odličan projekat u kojem svi dragi partneri koji ste došli i koji ste ovdje, napravili ste po meni jedno odlično djelo koje niste mogli bolje izabrati partnere kao što je to grad Petrinja. Grad Petrinja, prošli ste kroz njega i vidite da ima svoje i prednosti i mane. Međutim, ono što u svojoj projekciji i u svojoj strategiji razvoja prije svega standarda, zdravstvenog standarda i sve ono što želimo ponuditi ljudima je prije svega jedna
ja bih rekao, obveza ljudska i prirodna, a s druge strane, ono što kad pogledamo u naše proračune, onda sigurno da nemamo dovoljno sredstava i naša politika se bazira na vanproračunska sredstva. Vanproračunska sredstva i mi smo ovdje jedan od boljih pokazatelja kako doći do sredstava Europske unije, a to je 750.000 kuna koje ćemo raspodijeliti na 3 dijela. Ja mislim da je to bratski i prijateljski i da će to ići u pravom smjeru i siguran sam da sve ono što ovdje moramo odraditi, da će to građani osjetiti i vidjeti.